opet ću biti predivna večeras. Mrlja! Zašto ja? Zašto uvijek baš ja? Ponekad se vaša odjeća može osjećati neutješno. Utješite je koristeći Fax Pure Energy Color. On skida i najteže mrlje već na niskim temperaturama. Fax Pure Energy. Da se odjeća bolje osjeća. Mene strpati u isti koš s nekim otrcanim šarenim prnjama. Seriously, no way! Svi se ponekad inatimo. Izgladite nesporazume uz Fax Pure Energy Whiten Color. Njegova snažna formula uklanja mrlje i njeguje tkanine pranje za pranjem. Fax Pure Energy. Da se odjeća bolje osjeća. Halo? Nitko ne želi sa mnom u perilicu. Svi me bez razloga izbjegavaju. Sve nas ponekad muče crne misli. Ali odjeći se ne piše crno uz Fax Pure Energy Black and Color. On čuva intenzitet crne boje i pruža vrhunsku njegu. Fax Pure Energy. Da se odjeća bolje osjeća.